vraćam ti se, zemlje sveta, iz daleka, tuđe svijeta, odlazi više nikada. Vraćam ti se, zemlje sveta, iz daleka, tuđe svijeta, odlazi više nikada. Bravo! Pritiskle nas godine, stigla kosa svijeta, a je srce i teško, neće da se preda. Pritiskle nas godine, stigla kosa svijeta, a je srce i teško, neće da se preda. Kažu da smo ostarili, bole uspomene. Nije točno, nije točno, još nas vole žene. Kažu da smo ostarili, bole uspomene. Nije točno, nije točno, još nas vole žene. A sada ovu svi zajedno molim vas. Kažu da smo ostarili i kako smo lijeni. Nije točno, nije točno, mi smo uvijek spremni. Kažu da smo ostarili i kako smo lijeni. Nije točno, nije točno, mi smo uvijek spremni. Hvala vam lijepa.
ekipe Sloga Kuća Gora. Hvala vam lijepa, dečki, dobro nam došli i dolazili nam 105 pa opet. Bravo. I rado volimo da vidimo Miću, a nije to samo Mićo, nego to je mjesto odmor. Bravo, dečki, to, bravo, bravo. I ekipa ih prati, bravo, bravo. Bravo. Bravo, Čićo, bravo, odlično. Mario, pozdrav tebi, tvojoj ekipi, bravo, Zelina. To, evo ga, Kiseljak, stiže nam. Kazančije Kiseljaka, hvala vam, dečki. Idemo. Evo ga, dok su otišli pozdravi za ove naše drage dečke koji idu ovdje iz Kiseljaka. Evo ga, molimo vas, samo malo pozornosti, pratite nas, ajde, sa Kvajincom ovamo do Vlade i do Marija. Molimo vas, sad se samo primatite samo ovako. Ovako, tako je, samo ovdje. Malo samo pozornosti, znate koji se uznemire, ipak puno je naroda tu. Evo ga, ajde malo prostora napravite. Molimo svu ovu publiku ispred pozornice da se maknu nazad ako je mogućnost 10 metara. Ajdete svi nazad, molimo vas. Živi zdravi bili. Oni su pojeli, oh, oh.